Varaždin stoji fantastično što se tiče u odnosu na okolne gradove i da je Varaždin definitivno lider turizma u sjeverozapadnoj Hrvatskoj. To je naravno zasluga i turističke zajednice i samog prostora na kojem je grad smješten i njegove povijesti i ovog prekrasnog baroknog dijela. Znači, Varaždin ima puno je ispred svojih susjeda, ono, to mogu odmah definitivno reći, ali radim i s jednima i s drugima i s trećima i stalno se krećem. Imaju i oni zanimljivih nekih stvari, ono, i tako dalje. Naravno, sad, to je sad hit, sad svaki grad ima neki svoj veliki festival, ovi imaju renesansni, ovi imaju porcijunkulovo, mi imamo špancir i tako dalje. Ali Varaždin ima jako puno još ekstra akcija koje... Nažalost, evo imam u stvari jednu zamjerku na turističku zajednicu, to je što oni uopće ne, vjerojatno u silini posla ne uspijevaju ljudima pokazati šta su sve napravili.